Toliko duboko u prošlost moramo ići kako bismo ušli u trag podrijetlu brojnih narodnih običaja koji su i danas živi. Mnogi zaodjenuti u kršćansko ruho. Zašto se na Božić kiti jelka, a na Uskrs boje jaja? Kakve to veze ima s paljenjem svijeća na svječnicu ili posjetom grobljima na blagdan svih svetih? Na temelju postojeće arheološke, povijesne, etnološke i filološke građe može se dokučiti izvorno značenje i podrijetlo svih tih blagdana. Preko ponora milenija narodni običaji otkrivaju se kao dio jedinstvene priče, iste mitske teme u kojoj se cijeli godišnji ciklus, simbolički i mitski, povezuje sa životom personificiranog boga sunca, koji se rađa na zimski suncostaj, a umire na jesensku radnodnevicu. Unutar godine on prolazi svoj životni ciklus, od rođenja do smrti pa sve do ponovnog rođenja. Taj vrtuljak se i dalje vrti, ali večeras ćemo ga na trenutak zaustaviti ovdje, na rubu znanosti. Dobro večer. Dorino Manzini je magistar indologije i turkologije, publicist, teoretičar neopaganizma i autor trilogije knjiga Paganizam u teoriji i praksi. Već smo predstavili 2 knjige, Doktrina paganizma te Magija i vještičarstvo. Pa je da spomenemo i 3. Obredi i simboli. Iza tog naslova krije se zapravo jedna univerzalna priča o kolu godine koja dotiče sve ove discipline o kojima smo čuli da su spomenute i u uvodu, antropologiju, etnologiju, filologiju, povijest i sl. Kada bismo krenuli o tragom tog kola koje se zapravo tiče godina se naravno tiče sunca. Kada i gdje sve i u kojim oblicima možemo naći pristupe tom proučavanju, u kojim mjerima se tradicija nastavila, u kojoj mjeri se tradicija promijenila i slično? Možemo za početak reći da zapravo svaki kružni model, dakle krug, odnosno kružnica bolje rečeno, nema početka ni kraja. Zato je kružnica, zato nije dužina ili pravac. Međutim, naravno da u toj kružnici nisu sve točke, da tako kažem, jednako bitne. Jer su stari narodi od pamtivijeka zapravo doživljavali svijet u raznim binarnim opozicijama, pa između ostaloga bili su svjesni da postoje neke sile koje stvaraju, koje se moraju malo više potruditi da bi do nečega došlo i one sile koje to uništavaju. Dakle, i te 2 sile zapravo cirkuliraju neprekidno. Mi njih u filozofijskoj terminologiji naprosto nazivamo kozmos i kaos. A u čemu je zapravo poanta? U jednom trenutku u tom ciklusu će sile kaosa doživjeti svoj vrhunac, a na njoj nasuprotnoj točki će one druge sile, dakle kozmosa, dosegnuti svoj vrhunac. Tako da recimo u kolu dana mogli bismo reći da je ponoć taj trenutak kada kaos zapravo prijeti potpunom uništenju. Jer da se noć nastavi i dalje, nestali bismo u hladnoći. Tako da zapravo od ponoći ponovno počinju rasti sile kozmosa i one dovode opet dan do vrhunca u podne, a onda opet zapravo kreće silazna putanja. U kolu mjeseca to bismo mogli reći da je mlađak. Dakle, trenutak kad su sunce i mjesec u konjunkciji, od tog trenutka on opet počinje rasti i dostiže svoj vrhunac za punog mjeseca. A u kolu godine taj trenutak je zimski suncostaj ili solstici, koji je bitan zato što je to najkraći dan u godini. I po tome zapravo možemo reći, vidiš u tom trenutku kaos je na svom vrhuncu. Ako bi se dani i dalje nastavili skraćivati, tko zna kamo bismo došli, propali bismo u hladnoći. Zato zapravo je činjenica da nakon zimskog suncostaja dani ponovno kreću biti sve dulji i dulji, to je na neki način vraćalo čovjeku nadu da postoji nekakav spas. I zapravo je taj dan najbolje potvrđen u pradavna vremena, u neolitiku još. Međutim, ono što sad možemo, da ne ulazimo sad toliko duboko reći, to je činjenica da je, dakle, rimski car Aurelijan negdje u 3. stoljeću, 274. je proglasio Dies Natalis Solis Invicti kao zapravo jedan državni blagdan. A to znači rođendan nepobjedivoga sunca. Dakle, oni su sunce nazvali Sol Invictus, nepobjedivo sunce, i u sklopu tog lika su objedinjeni razna solarna božanstva kao Elagabal, sirijski, pa ne znam, Mitra koji je bio jako popularan i tako dalje. Evo, zato zapravo pobjeda sunca na zimski suncostaj
označuje jedan novi početak i kako sad godina dalje nastavlja teći, tako zapravo taj bog, sunce koji se rodio kao mala beba, sada raste, isto tako dostiže svoj vrhunac na ljetnom suncostaju koji je njemu nasuprotan kad je dan najdulji, tada su sile kao kozmosa zapravo na vrhuncu i onda ponovno kreće njegovo sunovraćivanje, on čak i umire i ponovno se rađa iz utrobe boginje majke i na taj način zapravo je ciklus ponovno okrenut. Nekada davno do prije 1500, 2-3 godina unatrag, ta ista priča je uvijek bila u svijesti ljudi koji su takav mit živjeli na neki način jasna kao jedno personificiranje, znači jedna personifikacija ili alegorija ili metafora. Kasnije je poznato da je u kršćanstvu da su mnogi elementi solarnog mita ušli i na neki način i vezali se uz likove određene koji se sad u toj međuigri se pojavljuju. Isus, na kraju krajeva mnogi spominju aureole oko svetaca kao tragove tih solarnih mitova. No da prije nego što dođemo u ovo novije doba, na koji način su se ti sustavi tog kola godine koji su u stvari u prijevodu bili kalendar, ništa drugo od toga. Na koji način su postojale paralele u nekakvim državama, danas bismo rekli nacijama, plemenima, skupinama ljudi, kako kod nas, tako i u našem bližem susjedstvu, da ne idemo sad na druge kontinente? Pa možemo reći da je nakon paleolitske animističke svijesti i pogleda na svijet jedna velika revolucija u općenito ljudskoj percepciji, dakle doživljaja svijeta i života, nastala baš u neolitiku. Možemo reći da su upravo indoevropski narodi, dakle onaj stari indoevropski narod iz kojega se izrodilo evo danas oko 60%. Sve ovo što imamo. 60% čovječanstva govori neki od indoevropskih jezika danas. Oni zapravo potječu s područja, pa možemo ovako reći ukratko, euroazijske stepe, koja se doduše proteže od Mađarske do Koreje, ali dakle na tom području gdje se lako može hodati u odnosu na recimo tajgu koja je sjevernije ili u odnosu na recimo planine koje su južnije, u tom pojasu je zapravo nastala kolijevka indoeuropske civilizacije. I oni su prije otprilike 10.000 godina počeli uzgajati stoku. To je bila velika prekretnica. Od tog trenutka zapravo sunce postaje izrazito bitna stavka u životu bez koje se naprosto ne može. I zapravo na neki način sve ovisi o njemu. I onda je zapravo cijela ta duhovna percepcija se okrenula prema tomu. Pagansko kolo godine, dakle, je godinu dana ponajprije dijelila na dva dijela, na svijetli dio i tamni dio godine. To možemo vidjeti recimo na ovoj slici koja pokazuje zapravo da je logično da tu godinu zapravo možemo podijeliti po ravnodnevicama. Dakle, prvi dan proljeća, prvi dan jeseni, od proljeća do jeseni je svijetli dio i obratno. To mi znamo da su mnogi narodi imali, pa i Slaveni. Međutim, u čemu je kvaka, da tako kažem? Kako je crkva dosta rano još u trenutku kada, dakle, govorimo sad o Hrvatskoj, kad su Hrvati već bili na ovom području, kako su oni jako rano uveli blagdan Svetoga Jurija na 23. travnja, a to znači nekih otprilike mjesec dana pomaknuto u odnosu na ravnodnevicu, tako je zapravo taj dan postao ono što je nekada prije bila ravnodnevica. Kako su Slaveni štovali boga Jarila, koji je bio mladi bog, lijepi bog proljeća, a ime Jarilo neodoljivo podsjeća na ime Juraj, tako nije zapravo bilo teško pretpostaviti da je i to zapravo i ta činjenica pripomogla da se svi oni, dakle svi nekakvi običaji sa Jarilova, kako ga evo recimo danas ponovno nazivaju rodnovjerci, dakle sljedbenici stare slavenske duhovnosti, dakle da je to Jarilovo bilo nekada ravnodnevnica, a onda je to sve prebačeno na blagdan Svetog Jurija. I zapravo je tada počinjala godina, svijetli dio godine je zapravo i godina u kojem su oni zaključivali račune, odnosno slali su djecu na šegrtovanje, a stoka je kretala na pašnjake, na ljetne pašnjake. I to je bio važna prekretnica u godini. Nasuprot, to vidimo na ovoj drugoj slici, nasuprot Jurjevu postoji blagdan Mitrovo koji se slavi 26. listopada. On je dobio ime po Dmitru Solunskom, još jednom kršćanskom svecu. I tog dana su, dakle, računi morali biti zaključeni, a djeca su kretala u školu i sav urod je morao biti pobran. To su bile dvije nekakve glavne točke u godini. Dakle, u principu ravnodnevice su se samo pomakle ovako za mjesec dana. To je ono što mi znamo da je, recimo, da je zapravo podrijetlo kod samih Slavena. Međutim,
Kod Kelta je, kako su oni malo sjevernije od nas, tako naravno da niti poljoprivredni događaji se ne odvija otprilike u isto vrijeme. Mi smo južnije, pa recimo i žetva i sjetva malo ranije dolazi. Njima je recimo ljeto počinjalo već 1. svibnja i taj blagdan su oni zvali Beltan. A nasuprot tom blagdanu je Samhain koji pada 1. studenog. I ta dva blagdana su zapravo za njih bili ono što su kod Slavena bili ponajprije, dakle, blagdan Jarila i Morane, a kasnije, dakle, Jurjeva i Mitrova. A onda kako je, dakle, Beltan počinjao 1.5., odnosno ljeto, svijetli dio godine, a 1.11. tamni dio godine, tako je onda na pola puta između njih počinjalo proljeće, 1. veljače već, i jesen 1. kolovoza. I sad kad gledate taj sustav je pomaknut u odnosu na prave suncostaje i ravnodnevice prilike točno napola. Tako da vi možete, evo kao što vidite, ovu treću sliku podijeliti kolo godine na 8 gotovo jednakih dijelova. Jer ovi suncostaji i ravnodnevice, oni nose imena iz određenih, to ćemo reći kasnije, evropskih jezika, a ovi blagdani keltski, naravno i staroirskoga, i tako da kada se oni kombiniraju, dakle kada se na neki način transponira jedan na drugi, mi zapravo dobivamo kolo godine koje je vrlo logično i koje prati zapravo taj život Boga kroz godinu dana. Ono, kao što vidimo i na ovim daljnim slikama, dijeli godinu na 4 godišnja doba, dakle na zimu, proljeće, ljeto, jesen, ali isto tako i na 4, možemo tako reći, poljoprivredna godišnja doba. To su zapravo bila godišnja doba u Kelta. A mi ih danas nazivamo naprosto sjetva, rast, žetva i mirovanje. Evo, tako da je zapravo tom kombinacijom keltskih blagdana sa suncostajima i ravnodnevicama došlo do kola godine kako mi danas poznajemo. Ta mitska slika o suncu dopire još iz pradavnih vremena. Naravno, kao što je rečeno u paleolitiku, nomadima nije bilo potrebno sunce, oni su jednostavno išli za hranom i tako dalje. Međutim, kad su jednom stacionirali, počeli bacati sjeme po polju, priča je bila drugačija. Na koji način i kako se prikazivalo to sunce, ta mitska slika o suncu? Kako se ona na neki način, kako je živjela i imala kontinuitet svoj kroz povijest? Zapravo je tu bitno reći da je ovaj mitologem, dakle mitska slika ili predodžba koju smo spomenuli, samo jedna od mogućih. Dakle, ima njih više. Dakle, nije da su svi stari narodi paganski, predkršćanski, da su svi oni baš doživljavali godinu na ovaj način kako sam ja sad ispričao. Ovo što sam ja ispričao je interesantno. Zašto? Zato što s jedne strane to je ono što danas živi, jer suvremeni, recimo neopagani, uglavnom na taj način doživljavaju kolo godine. Međutim, kada gledamo unatrag, onda se pitamo je li možda taj mitologem negdje potvrđen. Interesantno je recimo da profesor Belaj spominje Albance na granici današnje Kosova i Albanije, dakle na Prokletijama, koji su upravo godinu dijelili na 8 jednakih dijelova. Što je zapravo dosta, i njima je to duše isto, ona počinjala na Jurjevo i na Mitrovo, ali je to zapravo dosta ovako znakovito zašto su ih baš dijelili na tih 8 dijelova. Međutim, da, postoji drugi mitologemi. Jedan od njih bi recimo bio onaj u kojem ljeti vlada jedno božanstvo, a zimi drugo. Sad, hoće li to biti Jarilo i Morana? Hoće li to biti spekulativna božanstva kao Bijelobog i Crnobog ili Črnobog, koji zapravo nisu nikad potvrđeni, ali se u njima spekuliralo? Ili kao što, recimo, u suvremenom neopaganizmu se spominju kralj Božikovine i kralj Hrasta. To doduše dolazi od engleskog književnika Roberta Gravesa tek iz 20. stoljeća. Ali ta ideja, dakle, je zapravo jako stara, jer mi u Vedama znamo da se spominje sukob Indre, odnosno Parđanje i Vale, što neodoljivo podsjeća i mi znamo da to jesu Perun i Veles u stari Slavena. I da zapravo isto tako, jedan je dolje, drugi je gore. Ovaj koji je dolje drsko dolazi kod onoga koji je gore, zaustavlja vode, to zapravo znači dolazi sušno razdoblje. Ovaj gore, gromovnik, ga mora ubiti, uništiti, kako bi on ponovno odgmizao tamo gdje mu je mjesto, otpustio kiše i na taj način ponovno zavrtio kola. A postoji onaj mitologem u kojem tamno božanstvo otima dijete svjetloga božanstva. To imamo kod Slavena, jedan mit, a isto recimo naravno Perzefona kod Grka je jako poznata. Tako da zapravo da, činjenica to, na razne načine se to može tumačiti. Zašto? Možemo reći da je ovaj mitologem o suncu koji se rađa i umire najviše zaživio od njih. Ja bih rekao da je to, naravno, pazite, to ovisi najviše je to bitno onim ljudima koji to na neki način žive, dakle koji to na neki način slave. A kako je to mnogo lakše teatralizirati na 8
obreda tijekom godine, vjerojatno se zbog toga on najbolje i zadržao. Nakon tih nekoliko tisuća godina povezanosti sa suncem, očigledno ljudima u 5. stoljeću, 6., 7. kada su kad se počelo širiti kršćanstvo, nije baš bilo tako lako promijeniti stare navike. Stare navike sporo umiru, to znamo. Tako da je danas poznata činjenica da su mnogi staroslavenski običaji nekako jednostavno inkorporirani u kasnije kršćanstvo, pa na kraju krajeva danas se za Božić kiti jelke ili takve stvari kao najpoznatiji primjer boje jaja. Međutim, ako bi čovjek baš čitao Bibliju ili bilo kakve izvorne tekstove, tamo zapravo nema jasne svrhe zbog čega bi neko stavljao kuglice na bor i slično. I čak mnogi koji se baš zanimaju za kršćanstvo i koji su više usmjereni u tom smjeru smatraju da to u stvari i nije dio kršćanstva. Na neki način i nije. To je nekakva vrsta, rekli bismo, kompromisa između starih vjerovanja i novih. No, zanimljivo što su skoro svi blagdani se, koliko sam uspio shvatiti, prenijeli. Znači, ne samo neki elementi, nego jednostavno je novi softver, da tako kažemo, update-ao stari i neke stvari zadržao nepromijenjenima koje su vjerojatno funkcionirale u praksi. Treba li zapravo još nešto dodati tome ili je bio neki drugi motiv zbog čega kršćanstvo preuzimalo te blagdane osim inercije i nekakve političke prihvatljivosti onima nad kojima se to događalo? Ja često kažem da je proces pokrštavanja Europe bi se mogao opisati kao metoda mrkve i batine. To zapravo znači, ako si htio biti dio priznatoga kulturnog kruga, morao si biti kršćanin u to vrijeme, jer da nisi, nitko s tobom ne bi imati nikakva posla. Jel? Tako da si ti naprosto, nije to onako kako to danas se romantizirano priča, ljudi su otkrili, ne znam, spasenje, spasitelje poruke i tako dalje, nego naprosto to bila jedna politička, pomno osmišljena zapravo propaganda koja je imala za cilj da pokrsti cijelu Europu. Kako bi ona naravno na neki način bila podređena središnjoj vjerskoj vlasti u Rimu, odnosno Vatikanu. Međutim, u čemu je poanta? Da, svih 8 blagdana su se prenijeli i to je, recimo, katolička crkva imala velikih glavobolja koji su im zadavali, naravno, tek nakon 15. stoljeća i nešto ranije bilo je katolički biskupa koji su znali zapravo, što ćemo kasnije misli možda spomenuti, znali su jako prigovarati svojim vjernicima zašto uzimaju te običaje, a pogotovo su protestanti, dakle, bili ti koji su katoličku crkvu silno optuživali zbog svega toga. Međutim, najbolji odgovor na pitanje zašto je to, možda bi opet mogao dati profesor Belaj u svojoj knjizi Hod kroz godinu, gdje on opisuje pojavu dvovjerstva. To je dakle jedna pojava koju on spominje u Rusiji, jer tamo zapravo postoji čitav niz, dakle, sredina gdje se od pamtivijeka do danas živi isključivo ruralno. Dakle, to su seljačke, seoske zajednice i upravo kod njih dolazi do te pojave dvovjerstva. Što to znači? Oni su na van prema kršćani. Tako će se identificirati, tako će se ponašati, dakle, ići će na mise. Dobro, u kontekstu Rusije to su pravoslavci, jasno. Međutim, za sve ono što se tiče njihova ovozemaljskog života, oni su se morali obraćati staroj vjeri. Jer kršćanski je svećenik njima mogao što propovijedati o spasenju, o Kristovu otkupiteljskom činu, o tomu kako trebaju zamišljati raj, dakle zagrobni život i kako na neki način organizirati i ustanoviti svoja etička načela, ali, kako baš kaže profesor, u sučeljavanju s mitskim objašnjenjem onoga što se zbiva na zemlji naprosto mora nužno zakazati. Tako da se zapravo to jako dugo zadržalo, a crkva, kako je njoj bio zapravo interes pokrstiti Europu, nije očito, dakle, establishment crkveni nije previše mario za te običaje, dok oni ne bi bili u nekakvoj oštroj suprotnosti možda s kršćanskim naukom, što zapravo znači, pa dobro, možete vi i dalje kititi jelku, ali ovaj put to radite za Isusa. Pokušamo onda sad u ovoj drugoj polovici emisije izvrtiti to kolo godine koliko stignemo i još ćemo se jednom prilogu malo vratiti u svijet starih Slavena i vidjeti kako su sama božanstva na neki način kao personifikacija određenih osobina postali dio neke druge mitologije. Najbolje početi naravno u vrijeme kad sunce kreće svoj put prema gore, odnosno zimski suncostaj negdje krajem prosinca. Da, to je dakle dan koji se danas naziva jul, on je prvi dan zime i obično pada 21. prosinca, on je prvi paganski sabat i nekakva opća paganska nova godina. On je jako potvrđen zapravo, što smo rekli. On je potvrđen već u Neolitiku, dakle u Njemačkoj, na Gosečkom krugu prije 7000 godina, kada se dakle točno za vrijeme izlaska sunca na zimskom suncostaju zapravo na točnom mjestu gdje
treba ga vidjeti, se i vidi. Slično kao i u Stonehenge u Engleskoj ili recimo u New Grangeu u Irskoj. Dakle, takvih lokaliteta arheoloških ima dosta i po tome vidimo da je to zapravo, da je taj solarni kult bio jako drevan. Međutim, ono što smo također rekli, da je u 3. stoljeću da su Rimljani slavili rođendan nepobjedivog sunca na 25. prosinca, dakle to je samo 4 dana razlike, a potvrđen je i dalje. Jul je bio vikinški blagdan, dakle nordijski, germanski. Oni su ga slavili tako što su upravo nazdravljali za bogove, tako što su žrtvovali najvećega vepra koji je onda, od čega recimo dolazi božićna šunka. Zatim, Anglosasi su u isto vrijeme godine slavili Modranicht, nekakva, to bismo mogli nazvati noć majki. Oni su tad slavili kolektivna ženska bića zapravo, a kako majku definira to što rađa dijete, onda je logično da se to događa upravo u tom dijelu godine. A u Slavena postoji taj običaj koji recimo Rusi i dan danas i Ukrajinci nazivaju koljada, kod nas je to poznato kao koleda. Dakle, koledari su čestitari koji dolaze kao recimo da dolaze iz podzemnog veleslova svijeta i da bi to dočarali, oni prolaze kroz blatnjav teren i onda dolaze do kuće, čestitaju, ali uvijek ćete u povorkama vidjeti da nose sunce. Dakle, to je simbolika je vrlo jasna. Svi ti blagdani koje sam spomenuo su se stopili u određenom trenutku povijesti s Božićem. A od običaja koji su nam tu najznačajniji svakako je paljenje badnjaka, koji također simbolizira, dakle, vatra koja izlazi iz drveta je kao sunce koje izlazi iz zemlje. To je zapravo toliko se uvriježilo u našem narodu da mi čak dan prije Božića zovemo badnjak, iako bdn praslavenski zapravo naprosto znači trupac ili panj. A kićenje jelke, dakle tog zimzelenog drveta, je logično da u trenutku kada je zima, kada je sve pod snijegom, da postoje neke biljke koje i dalje zadržavaju životnu silu. I onda zapravo gledajući u nju, čovjek je to jako cijenio i ona je njemu vraćala nadu u ponovno spasenje. I zato je zapravo taj običaj preuzet. Isto kao i recimo ljubljenje pod imelom, što također dolazi iz germanskog paganizma, sađenje julske pšenice, a od ovih koleda zapravo imate ono što danas Englezi zovu carols, dakle pjevanje božićnih napjeva na ulicama. Sve su to dakle blagdani koji su se prenijeli i mislim da tu nema potrebe nešto previše objašnjavati kad znamo da Božić pada točno 25. prosinca, iako u Bibliji piše da su u to vrijeme pastiri bili pod vedrim nebom s ovcama, tako da je teško da bi to mogao biti hladni prosinac. Međutim, kako su Rimljani baš tog dana slavili rođendan nepobjedivog sunca koji spašava svijet na način što ponovno donosi toplinu, tako je zapravo se potpuno sve savršeno podudarilo da se Božić stavi točno na taj dan, a on nam je najranije potvrđen u 4. stoljeću već na jednoj kronografiji koja je izrađena za jednog bogatog rimskog kršćanina. Pretpostavlja se dakle u pontifikatu pape Julija I. Dobro, sad ću malo zaustaviti to kolo. Ovo je bila prva točka od 8 koliko kolo sadrži, zato da se malo posvetimo ovom svijetu kojeg ste već nagovijestili kad ste spomenuli Velesa, to je znači svijet starih slavenskih bogova. Naime, mitologija, baš kao i povijest i ostalom sve oko nas, zapravo nju čine priče. I svako vrijeme ima neke svoje priče po kojima živi, svako vrijeme ih smatra jednako stvarnima. Ponekad stare priče prežive i u novim vremenima, samo kodirane u neke druge kodove. O zapisanoj hrvatskoj mitologiji, odnosno o bajoslovlju, kao što nam kaže emeritus Svitomir Belej, ne možemo pričati. Zato što ne postoje izravni povijesni zapisi o hrvatskoj mitologiji. Kada smo kod toga, ne postoje niti izravni i neupitni zapisi o slavenskoj, odnosno praslavenskoj mitologiji. Međutim, ono što se moglo napraviti, to je rekonstrukcija slavenske mitske slike svijeta. Početak te rekonstrukcije se zbio negdje prvom polovicom 20. stoljeća kod ruskih znanstvenika Ivanova i Toporova. Nastavljeno je i kod nas velikim trudom profesora Milovana Galacija. Na njihove radove su se nastavili u sklopu projekta sakralne interpretacije krajobraza naši znanstvenici, etnolozi, arheolozi, povjesničari umjetnosti, filolozi, poput Vitomira Belaja, Radoslava Katičića, Vladimira Petera Grosa, Tome Viščaka, Jurija Belaja, slovenskog arheologa Andreja Pleterskog i mnogih drugih.
Sama inicijativa projekta, dakle, koja traje od 2004. do 2014. godine, došla je iz raznih institucija. Jedan od inicijatora je bio i profesor Veseljko Velčić. Kad govorimo o mitu, znači mit je slovo o bogovima, odnosno priča o njihovim skodama. Međutim, mit unutar obreda je sveti tekst. I on nije bio dakle, usustavljen kao svakodnevni govor, već je bio u obliku pjesme kako bi dobio taj jedan sveti i svečaniji ton i kako bi bio lakše pamtljiv. Taj sveti tekst, dakle mit, zajedno sa obrednim činom je činio obred. Ono što je sam Vitomir Belaj u Hodu kroz godinu napomenuo jest da u trenutku kada se dogodi puknuće veza između mita, odnosno svetog teksta i obrednog čina, u tom trenutku taj obredni čin postaje običaj, a mit, odnosno sveti tekst, postaje pjesma, pučka pjesma, pjesma iz naroda, odnosno narodna pjesma. Slavenska mitska slika svijeta bila je predočena, kao i u ostalih indoeuropskih naroda, u obliku arbora mundija ili stabla svijeta. Kod nas je iz tih starijih dijelova narodnih pjesama uočeno da se uglavnom radi o stablima jasena, javora, hrasta, odnosno duba, jabuke, a kasnije i bora. Samo stablo svijeta je podijeljeno na 3 dijela, znači karakteristično za arbor mundi. Krošnja je mjesto stolovanja i dvora gromovnika, Peruna. Samo deblo bi onda predstavljalo naš svijet, a podzemlje, odnosno korijen i sve ispod zemlje bi pripadalo Perunovom protivniku, znači suprotnom božanstvu, Velesu, bogu podzemlja, voda, duhova i mrtvih. Ono što se događa na tom arboru mundiju je neprestani božanski boj, kako ga je nazvao Radoslav Katičić, između gromovnika Peruna, čiji su aspekti munjonosni i gromoviti, koji je ratnički bog, zaštitnik zemljoradnika i zapravo gospodar kompletnog svijeta kojeg arbor mundi, odnosno stablo svijeta, čini. Vele, sa druge strane, kao podzemni bog, vrlo često prikazan kao zmija, zmaj ili medvjed, je bio zaštitnik pastira, zaštitnik divljih životinja i stoke, gospodar mrtvih podzemnih voda, znači i one vegetacije i vlažnosti koja se nalazi ispod zemlje. On je također bio i predstavnik kaosa, za razliku od Peruna koji je bio predstavnik reda. Treće božanstvo je žensko, to je zapravo slavenska Magna Mater, Mokoš, koja je vrlo često bila u simbolu sunca, znači gledana je kroz simbol sunca. To je poprilično pokretno božanstvo koje se kretalo slobodno između gornjeg dijela tog arbora mundija, znači krošnje, i podzemnog svijeta, znači korijena arbora mundija. Ona je bila predstavljena kao zaštitnica braka, zaštitnica žena, posebno rodilja, također pralja, tkalja i na neki način suđenica u kasnim interpretacijama. Juraj i Mara su božanski par i djeca Peruna i Mokoši. Njihovo poznavanje, njihov božanski brak i njihova vrlo nesretna božanska rastava pokazuje smjenu godišnjih doba i početka i kraja gospodarske seljačke godine. Dakle, nakon pokrštenja, ta predkršćanska božanstva su se nastavila štovati u narodu. Neki od aspekata, recimo Peruna, se mogu vidjeti i u kršćanskim svecima, poput svetog Mihovila, svetog Vida ili svetog Ilije.
Sveti Vid je znači, kršćanski svetac kojem se obično moli za vrijeme grmljavine i oluje za njegovu zaštitu, a njegove crkve su gotovo u pravilu bile smještane i danas i jesu smještene na visinama. Sveti Mihovil je recimo zaštitnik nebeske vojske, to je ima znači ratnički aspekt kakav je imao i Perun. Sveti Ilija pak nazivan u narodu i svetim Ilijom gromovnikom ima dakle moć i utjecaj nad gromovima i munjama i često kada je grmilo u narodu se govorilo da sveti Ilija gromovnik vozi svoja kola po nebu, znači tu se vidi taj izravni aspekt koji možemo povezati sa Perunom. Kod Velesa je cijela slika više dualne prirode. Znači, oni aspekti Velesa koji su se smatrali negativnima prešli su među aspekte kršćanskog vraga. S obzirom da je Veles bio u obliku zmije, zmaja ili neke divlje životinje i da je bio vladar podzemlja. A pozitivni aspekti se mogu vidjeti u kršćanskim svecima poput svetog Blaža ili svetog Vlaha, koji je za vrijeme progona kršćana bio, recimo, skrivao se u pećini, te mu je Bog dao mogućnost prijateljevanja sa divljim životinjama koje je on štitio, čuvao i koje su mu donosile hranu. Te također sa svetim Nikolom koji je zaštitnik, ima moć nad morem, vodama i zaštitnik je svih onih koji prelaze velike vode, te je ujedno i darovatelj kao što je to često i Veles u slavenskoj mitologiji bio. Nakon ovog kratkog izleta u slavonsku mitologiju vraćamo se u kolo godine. 25. prosinca smo odradili, zima još nije gotova, dolazi sve jača zima, siječanj kad se sjeće, pa veljača kad je sve jako. Ja pretpostavljam vela zima i tako dalje, možda sam i pogriješio. I što se sad zbivalo u tom drevnom kolu godine, ako je preslikano i na suvremene praznike u zadnjih 1500 godina u kršćanskom svijetu, da, recimo u veljači? Tako je, dolazi nam, sljedeći na redu je 1. veljače. Dakle, to je dan koji mi danas definiramo kao dan u sredini zime. On se zove Imbolc i ta priča o Imbolcu zapravo isto dolazi iz keltske duhovnosti. Imbolc je dan koji zapravo pada u taj dio godine kad se čovjek pita što će se sad dalje događati, hoće li se zima i dalje produljiti ili neće. Tako da je prognoziranje vremena jedan od glavnih aspekata, jedan od glavnih značajki tog blagdana i to se jako održalo. Inače, dolazi iz jednog irskog mita o boginji Brigit i Kaljah. To su, možemo reći, dva aspekta iste boginje. Međutim, jedna opet vlada, jedna je strašna, opaka vještica koja tijekom zime sebi loži drva, pa ako slučajno na taj dan bude tmurno, ona će zaspati, neće otići po drveće i zima će brzo završiti. Ako je vedar dan, ona će se razbuditi, otići po drvo za grijanje i na taj način zapravo učiniti to da zima traje još 6 tjedana. Dakle. A kad gledate recimo gdje se to održalo, svima nam je poznat onaj Punxsutawney Phil iz Pensilvanije, onaj mali svizac koji ga puštaju kada 2. veljače, dakle da izlazi i da on prognozira vrijeme. Dakle, to su donijeli pensilvanijski Njemci u Ameriku, taj običaj. Međutim, ono što je značajno, to je da u kršćanskoj mitologiji 40. dana od Božića je vrijeme kada je po dakle, starozavjetnim pravilima, starim židovskim pravilima, žena se trebala čistiti i onda 40. dana otići u hram, prikazati svoga sina, pogotovo ako je prvorođenac, smatralo se da on pripada Bogu, dakle trebalo ga otkupiti novčanim prinosom. Tako su zapravo Josip i Marija odveli Isusa u hram da ga prikažu Gospodinu. Kako 40. dan od Božića pada otprilike točno u taj dio godine, kad je pao? Pao je 2. veljače. Dakle, samo dan nakon što su stari Irci slavili Imbolc. I što se tad događa? Stari Irci su slavili, to je za njih bio praznik vatre, jer je ta vatra simbolizirala snagu sunca koja ponovno raste. Ali ne samo to, nego donosi nadahnuće, dakle, nekakvu spoznaju, ideje i tako dalje. I taj blagdan je u narodu prozvan kasnije svječnica. I zapravo paljenje svijeća na svječnicu, u katolici rade procesije sa svijećama, blagoslivljaju
svijeće za novu liturgijsku godinu, pa onda čak i sljedećeg dana rade blagoslov grla sa ukriženim svijećama na blagdanu Svetoga Blaža. Zapravo, to su običaji koji su se iz paganizma prenijeli na kršćanstvo, a tiču se tog dijela godine. Nakon te dvije prve stanice u kolu godine, koji ima 8 stanica, dolazi ono vrijeme koje svi volimo, proljetno vrijeme. Koji su se to stari markeri, da tako kažem, preselili u novom ruhu u naš svijet iz tih starih vremena, proljetnim? Mi prvi dan proljeća nazivamo Ostara, koji je ime dobio po jednoj, možemo reći, minornoj kontinentalnoj germanskoj boginji, dakle tu ne govorimo o Nordicima, nego više o Teutoncima, dakle ovim starim Njemcima, gdje je njeno ime u staronjemačkom rekonstruirano kao Ostara, a u staroengleskom, dakle u anglosaskom, je to Eostre. I to je zabilježio jedan kršćanski svetac, dakle Sveti Beda Časnik, koji je inače proglašen i crkvenim naučiteljem. On je zabilježio, dakle, da su anglosasi nazivali taj dio tako, a u engleskom se Uskrs zove Easter. Dakle, ime je naprosto preuzeto za sam blagdan. Dakle, od Eostre je postao Easter. Naravno da je proljeće vrijeme kada priroda pupa, kada ona naprosto buja. I tu pagani zamišljaju da je Bog mladić, recimo 18-godišnjak, koji se potpuno spolno razveo, koji se upoznaje sa boginjom, koja je isto mlada njegova vršnjakinja, i on zapravo nju oplođuje. Ona će roditi za točno 9 mjeseci. Vidite, dakle, opet na prvi dan zime, jer je ovo prvi dan proljeća. I simbolika tog dijela godine je potpuno jasna. Plodnost. Jel možete zamisliti bolji simbol plodnosti od jajeta ili od kunića, odnosno zeca, dakle onih životinja koje se razmnožavaju nevjerojatnom brzinom. Ti su, dakle, to je bio trenutak olakšanja za tadašnje ljude. Rekli su, evo, konačno zapravo dolazi do ljepših vremena, toplih dana, dani sada postaju dulji, dakle, to je važna isto tako prekretnica u kolu godine. Ono što treba reći, dakle, to je da su se ti običaji, ima ih jako mnogo, naravno, sad sam spomenuo samo ovo bojenje jaja, to je zapravo najlogičnije. To bojenje vjerojatno simbolizira, odnosno pokušava imitirati šarolikost ranog dijela proljeća, a to znači sve je u šarenom cvijeću. Tako su onda i ta jaja zapravo šarena. Crkva je ustanovila datum Uskrsa na Prvom Nicejskom saboru 325. godine. Dakle, jako rano. Tada su oni odredili da to mora biti prva nedjelja nakon prvoga punog mjeseca proljetnog. Tako da zapravo datum varira, ali je sva simbolika na Uskrs prešla iz zapravo Ostare, odnosno ovoga blagdana, prvog dana proljeća. Sad imamo sljedeći proljetni praznik koji danas zovemo praznik rada, ali mislim da nema to neke velike veze. To je jedna vesela koincidencija. 1. svibnja Kelti su ga zvali Beltan. Beltan zapravo bi značilo na prakeltskom belotepnija, tako je rekonstruiran. To znači bijela vatra. Točno ono što na engleskom bi bilo belfire, tamo se to zadržalo, a u našem jeziku recimo riječ je bijel, bijel. A ovo ten, taj drugi dio, recimo mi kažemo toplo, latinski je tepidus, ne znam, na sanskrtu tapas, dakle to su te indoeuropske riječi, dakle naprosto bijela vatra. To je bio za, ajmo reći, pagane, tadašnje najveseliji blagdan. Njegova je filozofija udri brigu na veselje. Dakle, tog dana nema problema, nego pi, jedi, banči, radi što hoćeš, i on ima vrlo, vrlo snažnu izraženu seksualnu simboliku. U kolu godine Bog je sada malo stariji, on je recimo kao 30-godišnjak koji sad ulazi u nekakav brak i stvara čvršće odnose s onom boginjom koju je u ranoj mladosti oplodio. I oni zapravo ulaze u brak i Beltan je zapravo vjenčanje Boga i boginje. Dakle, kako pagani kažu, rogatog Boga i boginje majke. To je taj trenutak. Oni su naprosto ludovali, palili su vatre i tako dalje. Između ostaloga su zabijali jedan stup u zemlju, to dolazi iz germanske mitologije, odnosno tradicije, bolje rečeno, gdje zapravo se taj običaj zadržao čak i u Sloveniji, ali u Njemačkoj, u Austriji jako poznati, i na sjeveru Europe i u Engleskoj, a to je taj takozvani ples oko majskoga stupa. Taj stup koji se zabija u zemlju naprosto je falički simbol. A zemlja, dakle, u koju on ulazi, je utroba majke. Dok ovaj veseli suncobran koji oni vezuju, zapravo što je? To je zapravo čin združenja. I svi ti običaji na malo modificiran način su se prenijeli na Jurjevo prije svega, a on pada, dakle, samo tjedan dana prije Beltana. Vidjet ćete, evo, recimo na ovoj jednoj slici u Kumrovcu, gdje ljudi plešu oko
drveta, mladog zelenog drveta. To je zapravo ta simbolika. Dobro, i nakon tih, kao što sam vidio, i postoje dosta paralela sa praznikom rada, udri brigu na veselje, dolazimo na jesenske dijelove kola godine. Znači, ljetne zapravo, sad smo imali 2 zimska, je li tako? I proljetna. Da, proljetne smo imali i sad dolazimo na ljetne. Koji su ljetni dijelovi tog kola godine koji se i danas još preživjeli u tradicijama pod nekim drugim rukom? Pa za početak možemo, dakle prvi ljetni je početak ljeta. Dakle to je blagdan koji mi danas u paganizmu zovemo Lita. Njegovo ime je također indoeuropsko i srodno je naše riječi ljeto. A ljeto zapravo je srodno našem glagolu liti. Neko će reći pa zar kiša lije ljeti? Pa ona je specifična za ljeto zato što ju mi želimo da ona pada ljeti, jel? Da se polje ne bi sasušilo. Možda ljeto ima veze sa ljetinom ili tako nešto, ili obrnuto? Obrnuto je, ali zapravo zato što su učestali oni ljetni pljuskovi koji su vrlo impresivni, da tako kažemo. Ono kad imaš osjećaj kao da lije, kao iz kabla, zapravo. To je tipično za ljeto. To je 21. lipnja, dakle dan koji je suprotan zimskome suncostaju. Sada su bog i boginja, ona je tu u sporednoj ulazi, jer njezin se ciklus slavi u mjesečevu ciklusu. Ali on je sada kao kralj, ona su kralj i kraljica na vrhuncu nekakve životne moći. Sad ih zamišljamo kao recimo neke 50-godišnjake koji vladaju nad čitavim svijetom, da tako kažemo. I u tom trenutku svoje najjače snage on zapravo gubi bitku i ponovno kreće njegovo sunovraćivanje. On to čini iz časti, nemam sad vremena to objasniti, ali baš to možemo, taj koncept primijetiti kod mnogih starih naroda. Taj, dakle, običaj kao što je dočekivanje sunca, kao što je paljenje krijesa i mnogi drugi su se prenijeli zapravo na Ivanje, koje pada 24. lipnja, samo 3 dana kasnije. Dakle, pale se ivanjski krijesovi. To ide do te mjere da, dakle, čak i kršćani često njega zovu ljetni Božić. Odnos između Ivana Krstitelja i Isusa je neodoljivo podsjeća na onaj mitologem o sukobu dvaju božanstava, tamnog i svjetlog, iako to jako teško dokazati zapravo, ali ima jedan citat u Bibliji koji je jako meni značajan, u kojem, dakle, evo Ivan 3:30, gdje Ivan Krstitelj za Isusa kaže on treba da raste, a ja da se umanjujem. Dakle, Ivanje bi bio taj prvi primjer. A drugi blagdan ljetni, koji je također značajan, se zove Lamas. Njega su stari Kelti zvali Lunasa. To znači praznik boga Lua, koji je naučio po staroj predaji, dakle stare Kelte, odnosno Irce, da oru, siju i žanju. I to je zapravo prva žetva. To je početak žetvenog perioda, koji njima je to bio početak jeseni, nama je to sredina ljeta, dakle 1. kolovoza, onaj najtopliji dio godine. I zapravo, naravno da na našim geografskim širinama žetva počinje mnogo ranije, ali nema veze, ona se slavi tada. To je, Lamas zapravo dolazi od staroengleskog hlaf mese, što bi značilo misa hljeba. Hljeb i kruh nije isto, jel? Dakle, vrlo izražena ratarska simbolika, za razliku od Beltana gdje je recimo bila stočarska. I što se zapravo radi? Naravno, svečano se sije, žanje prva rukovet, izrađuju se određene lutke kako bi taj duh zapravo polja mogao boraviti u toj lutki do prvoga dana sjetve, a to će biti imbolk koji je njemu nasuprotan i ta će se ta lutka zapaliti jer kreće ponovna sjetva i onda se on oslobađa da ulazi ponovno u polje. A kada je prva žetva, dakle na Lamasu, onda se zapravo izrađuju te žitne lutke kako bi duh mogao u njima boraviti. Ono što se prebacilo u kršćanstvo, to je dakle činjenica da u 6. kolovoza, dakle samo 5 dana nakon Lamasa, postoji jedan blagdan koji se zove blagdan preobraženja Gospodinova. A običaji su se zadržali zato što se baš na taj dan u crkvama blagoslivljaju žitarice. I to je zapravo vrlo jasna poveznica. I tako zapravo, evo, i ta dva blagdana ljetna su također se na neki način odrazili na kršćanstvo. I za kraj imamo još 2 jesenska blagdana. Koje su njihove poveznice? Znači, jedan se smješta oko 22. rujna, negdje oko početka jeseni, 23. rujna, kako kad, a drugi je naravno već vrlo blisko onom početku kola. Da, tako je. 22. ili 3. rujna
rujna, kao što kažete, prvi dan jeseni. Mi njega danas zovemo Mabon. To je zapravo termin koji dolazi tek iz 20. stoljeća, odredio ga jedan književnik. On je nekako najmanje poznat od svih ovih sabata ili blagdana, zato što nekako je folkloristički najmanje, da tako kažem, bogat. Ali je isto zapravo, ali se čak i on odrazio. To je zapravo takozvana druga žetva. To je zapravo berba plodova. Dakle, na prvoj žetvi na Lamastvu su bile žitarice, a na ovoj drugoj su plodovi. Dakle, to je opet jedan blagdan paradoksa. U isto vrijeme kada zapravo pagani smatraju da u tom trenutku je Bog umro, jer on mora umrijeti da bi se ponovno rodio. On recimo umire tada. To vidimo ona simbolika kada naprosto drveće koje je do jučer bilo zeleno jedanput počinje otpuštati lišće. Ono pada. Dakle, ta simbolika je vrlo jasna. Ali to je simbolika smrti u onom kontekstu sjete, tuge, nekakve refleksije nad životom. Kao kada, to je recimo, dakle kao kad u dubokoj starosti se sjećamo recimo mladosti i tako dalje. To je dakle vrijeme berbe plodova. U isto vrijeme ima najviše hrane. Tako da opet je nekakva kompenzacija. Tugujemo za umrlim gospodom, ali u isto vrijeme je hrana kao u priči. Koji su prebačeni elementi, pa da vidimo onda iza njega? 29. rujna, dakle samo 7 dana nakon njega, je Miholje ili blagdan Svetoga Mihovila, a općenito taj odnos Mihaela kao predvodnika pobjedničke Kristove vojske zapravo ima i onu drugu priču kako on zapravo zbacuje Sotonu na zemlju. I onda zapravo postoji ta priča da se recimo nakon Miholja više ne bi smjeli plodovi brati jer kažu đavo se po njima pomokrio. I ovako slični recimo, ne znam, mislim da je borovnica tu na tapetu bila. Zapravo se na taj dan u crkvama posvećuju plodovi. I po tome zapravo vidimo i tu. Evo, i za sam kraj dolazi možda najkompleksniji, najsporniji blagdan za kojeg imamo nevjerojatnih 2 minute do 3. Se objasniti ga... To je znanstvena fantastika. On je zapravo najpoznatiji nama kroz zapadne hollywoodske čak popkulturne elemente, ali o čemu se u njemu radilo izvorno i o čemu se danas radi? Njegovo pravo ime zapravo, iako se piše Samhain, čita se Samhain, to je bio početak zime Keltima i on je zapravo najmističniji blagdan. On je nasuprot Beltanu. Beltan je najveseliji, najluđi, a Samhain je, da tako kažemo, najjeziviji. Njegova osnovna, recimo, energija je strah. To nije fobija, nego je naprosto onaj oprez. Dakle, zadivljenost nad misterijem smrti. Kako je Bog umro na jesensku ravnodnevicu, a na ljetni suncostat će se ponovno roditi kao mala beba, točno na pola puta... Na zimski zapravo. Na zimski, pardon, da. Točno na pola puta se ispriječio, dakle, taj dan u sredini jeseni koji pada 1. studenog. I u tom dijelu godine taj Bog se iz onoga svijeta javlja kao duh, kao neman, kao sablast i najavljuje svoje ponovno rođenje. Dakle, u tom dijelu godine je simbolika smrti toliko izražena da ju možete pratiti u svim kulturama. Kelti, dakle ne samo Irci, nego i Škoti, kasnije Englezi. Međutim, i stari Sloveni su točno u tom dijelu godine imali blagdan koji zovu djedovi. To je zapravo zaista fascinantno. Da u tom dijelu godine se zapravo na neki način slavi smrt. Tu ima jako mnogo običaja kojima sad nemamo vremena govoriti, prije svega recimo bušenje bundeva i tako dalje. To se odrazilo na Halloween. Međutim, i sam pojam Halloween je kršćanskog podrijetla. To znači All Hallows Eve. Dakle, večer uoči blagdana svih svetih. Međutim, u čemu je zapravo poanta? Ovdje se vidi jako velika nespretnost kršćanskog preuzimanja tog koncepta do te mjere da ga i dan danas katolički vjernici zovu Dan mrtvih, što je potpuno pogrešno iz perspektive kršćanskog katoličkog nauka. Čak ga recimo, mislim da ga gotovo službeno u Meksiku ga zovu Dia de Muertos, dakle Dan mrtvih. Dakle, ostala je da je to ideja da je to zapravo blagdan mrtvih, iako zapravo nije, to je blagdan svetaca po kršćanskom nauku. A zapravo kako je priča išla? Kada je, dakle, kršćanstvo preuzelo vlast u Starome Rimu, tada je nakon nekog vremena Papa Bonifacije pretvorio Panteon, dakle hram svih bogova, u crkvu Svete Marije od mučenika. A kako su govorili da je to bilo 13. svibnja, zapravo se isprva se tek 13. svibnja je bio datum kojim su katolici slavili sve svece. Da bi onda zbog toga što je Samhain bio toliko emotivno nabijen blagdan, da tako kažem, za tadašnje narode, oni su naprosto taj blagdan prebacili na 1. studenoga kako bi se podudario s onim trenutkom u godinu kada su, dakle, pagani štovali pretke i kada su radili tu refleksiju nad smrću. To je zapravo ovako najbolji primjer. I ne samo to, nego činjenica da kad ste vi imali
dakle godinu, uvijek neka osovina dijeli godinu na tamni i svijetli dio, pa je to recimo 180 dana, ali puta 2 to je 360. Što ćete s onih 5 dana? 2 su ubacivali recimo za proslavu zime, a 3 za proslavu ljeta, ili obratno, kako gdje. A mi vidimo da se čak i taj moment prenio na kršćanstvo, jer imate večer u oči svih svetih, kada je bdjenje, blagdan svih svetih i dušni dan koji je 2. studenog. Tako da i zapravo na taj način ste zaokružili kolo godine i ono što je zapravo fascinantno vidjeti u svemu tome je da su se, evo kažem, kroz tu godinu svi ti običaji prenijeli i da oni u kontekstu kršćanstva nemaju previše logike, ali kada je gledate u ovoj poziciji, u ovoj perspektivi, onda je to zapravo sve savršeno logično. Da. I zapravo je poruka ove priče u stvari doista univerzalnost ljudskog života, jedna usklađenost, rekao bih, sa ciklusima prirode. Do sljedeće neke prilike, ne znam hoće li biti još knjiga, hvala. I vidimo se, hvala na ovom iscrpnom, mada nikada do kraja ispričanom poglavlju o ovom kolu godine. Napravit ćemo seriju dokumentaraca o svakom. Jedini način. Dorino, do neke sljedeće prilike, hvala. Hvala vam. Hvala vama na pažnji. Evo, negdje duboko u svakom od nas krije se ta jedna iskonska veza s prirodom koja je u neka davna vremena bila sve prožimajuća. Danas, već dok smo ovako umočeni u betonu, elektromagnetska zračenja, juhu, takozvanu elektromagnetsku i suvremene mitove, na izgled ona više nije prisutna, ali neke veze izgleda malo teže prekinu nego što se čini. Što je dobro, jer mašta je oduvijek bila najbolji čovjekov prijatelj, obogaćujući mi unutarnji svijet i pomažući interpretaciji i usustavljenju onog vanjskog. Ako uopće postoji jasna granica između ta dva svijeta. Laku noć.